pogledajte ovo, evo ja ću se malo skloniti, gore baklje, sve je u divu, nogometaši dolaze, penju se na balkon iznad vječne vatre i zaista je jedna, nemam pravu riječ da to kažem, jedna nevjerovatna pojava, ovakve navijače, nema niko na svijetu, nema niko ni ovakvu nogometnu reprezentaciju kako imamo mi. Možemo biti ponosni, možemo biti sretni. Evo u ovim trenucima nogometaši izlaze iz autobusa i penju se gore. A evo, ne znam, slika dovoljno govori. Pogledajte. Balkonu Bosna i Hercegovina je ovo čekala preko 20 godina, poštovani gledaoci. Sada se radujemo, idemo na svjetsko prvenstvo, idemo u Brazil, idemo sa najboljim navijačima u svijetu. Nevjerovatna slika u 2 sata i 35 minuta. Sada su spremne i baklje kod, čini mi se, nekoga od naših reprezentativaca. Slikaju svi, slika Misimović, slika Džeko, Spahi, svi pjevaju. Se sve, poštovani gledalci, od vječne vatre do BBI ima 50.000 ljudi, najmanje. I svi skaču. A i naša TV ekipa s njima, zašto se i mi ne bi radovali? Stoga izvinite radi ove slike koja možda nije idealna.
počela je i kiša, ali neka je, nema veze. Pokušava nešto reći, ali buka je velika. Probat ćemo ga čuti. Koliko ste mogli čuti, sada bi se trebao tu obratiti kapiten Emir Spahić. Edin Džeko. Dobro reče Edin Džeko, da proslavimo svi zajedno. Čekamo Strelca i Biševića. Thank you.
Sada i čovjek sa najviše utakmica u reprezentaciji, Zvezdan Misimović. Ovo je bilo sjajno. Može, samo ne na tribinama.
doći do nekoga, ali mislim da je to u ovom trenutku nije moguće iz jednostavnog razloga. Ovi momci su zaslužili, kao što je ovo naša noć, ovo je njihova noć. Oni se već sutra moraju vratiti u svoje klubove i pustimo ih da i oni na svoj način proslave ovaj veliki historijski uspjeh. Gotovo nemoguća misija, naravno, doći do nekoga od nogometaša. Biće njihovih izjava u narednim danima. Došli su tu, ispoštovali su ove navijače, odmah po završetku utakmice stigli da zajedno sa najboljim navijačima na svijetu proslave najveći uspjeh bosansko-hercegovačkog nogometa. Poštovani gledaoci, uživajte i dalje u ovim spektakularnim kadrovima.